Robi Lakatoš 7.2. u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku s početkom u 8 sati sa svojim ansamblom. Najavila bi to kao romsku violinu, to jest interpretaciju klasične glazbe, zatim filmske glazbe, jazz utjecaja, gypsy, swing, zajedničko je romska violina koja je dosta ovako atraktivna, poznat je kao vražji violinist. Da, nisam možda rekla da je virtuoz, da je završio na Bela Bartokovom konzervatoriju, da je pohvaljen i surađivao sa vrhunskim svjetskim glazbenicima, znači od Stefana Grappellija sve do Mehudina, tako da mislim stvarno se radi o jednom od najznačajnijih predstavnika, rekli bi, romske violine. S njim dolazi njegov ansambl, to je sekstet i to je ansambl koji je svirao na najbitnijim pozornicama cijelog svijeta. Prodaja ide odlično, tako da se nadamo da će dvorana biti popunjena, dupkom puna. Karte se mogu kupiti u sustavu eventima i na njihovim prodajnim mjestima. To je za Rijeku, na primjer, Dallasov shop, više nije Aquarius. Zatim, baš tu mjenjačnica preko puta u Riji i još neke druge mjesta, baš sam išla pogledati, jer uvijek se kaže prodaja je u sustavu eventima, niko ne zna gdje su karte. Dakle, cijene karata su od 100, 120, 160 i 250 kuna za VIP mjesta. Da, budući da se radi stvarno o poznatom violinistu, da je to koncert koji je izuzetno atraktivan za publiku, da nije nastupio prije u Rijeci, nadali smo se da će biti takav odaziv i evo, potvrdilo se. Bio je u Zagrebu pred 3 godine u Lisinskom. Sada će opet biti u Zagrebu dan poslije Rijeke, a znači ovogodišnja hrvatska premijera je u Rijeci.